Evo, nacio Hajduka, danas je atmosfera napeta, a vijest koja je stigla ostavit će mnoge s rukom na srcu. Imamo vruće informacije o jednom od naših mladih talenata i da, situacija bi mogla postati komplicirana. Da, dobro ste čuli. Veliki europski klub radi sve kako bi nam oteo zvijezdu iz momčadi. Hoće li Hajduk izgubiti još jednu mladu nadu? Ne odlazite nigdje jer ću vam ispričati sve što se događa. Ali prije toga, pretplatite se na kanal, aktivirajte zvonce i budite u toku sa svim vijestima o našem Hajduku. Situacija je ozbiljna, ekipa. Govorimo o Sošiću, mladom i perspektivnom igraču koji još nije dobio priliku da se dokaže u našoj prvoj momčadi, a već je nezadovoljan zbog nedostatka prostora. Da stvar bude gora, međunarodno tržište baci oko na njega. Klubovi iz Turske, Švicarske, Poljske pa čak i Rusije već su dali ponude, a budućnost ovog momka u Hajduku postaje sve neizvjesnija. I pitanje koje svi postavljaju, što će klub učiniti pod ovim pritiskom? Sošić ima ugovor do 2026. godine, ali istina je da on želi igrati, želi se dokazati. Prošle godine bio je posuđen Radomlju i stvarno je briljirao, 10 golova i 3 asistencije. S takvim učinkom nije čudno što ga žele odvesti daleko od naše dres. A sada, kako će naša uprava reagirati? Hoće li uspjeti zadržati igrača? I tu priča nestaje. Ako ode, Sošić će se pridružiti popisu mladih igrača koji su već napustili Hajduk ove sezone. Imena poput Emira Sahitija i Fera već su se oprostila i ovo bi mogao biti samo početak. Navijači prate situaciju i već se pitaju daje li klub prednost našim talentima ili ćemo i dalje gubiti ove dragulje na međunarodnom tržištu. Zato, ekipa, ostanite uz nas. Hoće li Sošić stvarno otići? Ili će uprava napraviti potez kako bi zadržala zvijezdu? Ostavite komentar dolje i recite nam što mislite o ovoj sapunici i što očekujete da će se dogoditi. Ne zaboravite ostaviti like i podijeliti s prijateljima, jer situacija je vruća. Do sljedećeg puta i držimo palčeve za dobre vijesti, nacio Hajduka.